Jeste bre ljudi, gledate Srpski Gaming TV, sa vama je Veko, sad ćemo nešto animirat. Sad ćemo povećati playera do maksimuma. Sad ćemo dodati još nekoliko para likova. Kao što su Enderman. Enderman, samo da ga nađem. Enderman, prvi lik je Enderman. Ajde. Piu. Vidite kolicak je, a sada ćemo nešto uraditi. Znači možemo napraviti snimak, evo kao za intro, kao neki snimak. Znači ovdje je kao Enderman. I sad, na primjer, snimate intro, ovdje kliknete, znači tu. I kao on već tu ne staje. Ne da ga smanjim. Treba mi za nevidljivost. Ovako. Vidite, a sad ću. Evo ovdje, kako on... izvinite. Znači od ovdje. Kako do ovako ne staje. Pa onda sljedeći, do tud, kako ovoliko ne staje. I do tud, kako ovoliko ne staje. I odjedanput on se stvori gore. Malo će da se vidi. Tako malo, da vidim. Gdje je? Sada mi treba jedan problem. A sada taj problem malo moram da sve. Ne da ga pretvorim u ovog. Normalan. Da ću ga staviti ovako i onda ću ga nevidljivati. Znači vidite ovako. Stavit ćemo mu noge ovako. Znači kao da sedi. Vi možete dodati na Camtasia Studio tako. I sad ćemo navesti ovako ruke. Ne ovako. I opet ovako. I samo će ga malo iskrivimo. Ruke. Ne da ga ne vidimo, nego da ih iskrivimo. Evo ovako. I drugu ovako. Sad ćemo malo noge. Ovako. I opet ćemo ovako. Izvinite zbog ovoga. Evo ovako. Kao sad. Ali to neće biti tu. I kao on. Tik. Znači ja kako ću se desiti. Znači smanjit ću brzinu. Ovdje. Ili ovdje. Tu se malo problem. Za intro imam put ovako. Sad ću malo smanjiti. Vidite ovdje. Ne staje polako. I vidite kako nevidljivo. Tako. Vidite kako se ovdje stvori. Ovdje. Znači možete tako napraviti. I ovdje put pum kao nešto pukne. Možete mestiti vaš skin. Evo i ovako. Sad ćemo navestiti tu. I kao uzima on. Kao se odnjem put počne krećem. Kao onako. Znači iskrivite. Pa opet drugu nogu iskrivite. Ne ovako. Ruke možete odmah iskriviti. A ovu ruku možete isto ovdje. Evo ovako. Sada uključite, ovo vam više neće trebati, nego ovo.
I sad uključite cijelo telo da se malo pomakne. A i Enderman malo, znači da se pomakne. Evo gledajte kako to. Ali prvo će napravimo u malo količinama. Evo on će se teleportovati. Kao, razumijete, kao auto, vi? Kao auto da prolazi, je to. Šalama. Šalama na stranu, kao i uvijek. I tako možete, ali pogreška je, nemojte odmah tu da stavite kako se kreće, nego uzmite pa lepo stavite tačkice, pa do gdje hoćete, na primjer do ovdje. I samo pomjerite Endermana do tamo, znači bit će vam toliko mnogo lakše. Kao što vidite, znači pokazala sam vam. Ako hoćete na Endermana da se odmah otvori ovdje, da mu se otvara usta, kliknite ovdje, ovo da mu se pomjera glava, evo ovako ćemo pomjeriti malo, ovako. I sad ćemo ovako. Vidite kako to izgleda, znači on će znači do ovdje će mu biti glava na ovamo. I ovako. Tako. Evo kako to izgleda. Krunu. Evo kako to izgleda. Znači i krenu. Vidite, on će polako da nastaje. Malo će reći, vidite, malo će ga vidjeti gledavac i ali to ima neku grešku. Znači ovdje to moramo da deletamo. Ne vre da ga stavljamo opet, nego da ga delete. I vidite tu, znači on mora da sedne. Znači kako sedi, to će opet moramo sve ispočetak, znači pomerimo ovako, ovamo i ovamo. Vidite ovako. Da vidimo kako to izgleda. Znači vidite opet kako se sve tu dešava. I on će tu baš zatvori usta, vidite kako ovdje. Vidite tu. I tu moramo da stavimo da je potpuno, znači potpuno vidljiv. Znači odmah idete ovdje i, a ne, to je da ga smanjite i da ga povećate, znači idete i klik i onda odlično se vidi, znači tu. Evo ovako. Znači on će polako da nastaje. Vidite polako. I kao vidite tu se stvori. I kao otvori usta ovdje. Znači ovdje mora da počne da otvara usta. To ćemo ovako srediti, samo kliknete tu. I ovako. Ovdje. I ovako. I kao pomjeri glavu malo. Ovako. A ovdje glava mu je ovdje. Gledajte sad kako to lepo izgleda. I to je to ljudi za ovu epizodu. Vidimo se sljedećoj. Ćao, ćao, pos, pos.